بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš, šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od 1000 mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svane. Istino je rekao uzvišeni Allah. Sura El Kadr, 1. do 5. ajeta. Sura Kadr je objavljena u Mekki. 1000 mjeseci odgovara periodu od 83 godine i 4 mjeseca. Prelijepa je sama pomisao koliko nebrojeno dobara dobijamo ako u ibadetu provedemo ovu mubarek noć. Po islamu čovjek kao prognanik iz dženneta na zemlju ne ostaje bez putokaza, prave staze i upute. Allah Đalešanuhu nakon protjerivanja Ademu alejhi selam šalje uputstvo i daje obećanje da će ljudi od njega dobivati uputu i da oni koji budu tu uputu slijedili neće zalutati, neće nesretni biti i oni ne treba da se boje, ne treba da se žaloste. To obećanje je ispunjeno i posljednjom objavom. Preko posljednjeg poslanika Muhammeda alejhi selam u noći Lejletul Kadr. Objavljivanje Allahovog vječnog govora, njegovi riječi, pratilo je na hiljade meleka u toj i drugim noćima. To je najodabranija noć u povijesti čovječanstva. Dakle, ne samo ummeta Muhammeda alejhi selam. Zašto? Zato što je ona iz temelja promijenila odnos ljudi prema Bogu, ljudima, kosmosu, prirodi, životinjama. To najbolje svjedoči između ostalog i govor Džafera ibn Ebi Taliba, kralju Nebusu. Kralju, naš narod je ogrezao u tamine znanja i iskvarenosti. Umjesto vjere u Boga klanja se drevnim idolima. U to nam Bog posla čovjeka iz našeg plemena, još od djetinjstva među nama poštovana. On nam je objasnio u ime Boga, jedinoga, da vjerujemo u jednog pravog i istinitog Boga, da činimo dobra djela, dijelimo milostinju, budemo iskreni i stameni na riječi, da budemo blagi i dobri prema svojim roditeljima i komšijama. Da izbjegavamo silu i razvrat. Mi smo mu povjerovali. To je poruka noći Kadra. To su moralne vrijednosti koje su svijet učinile ljepšim, pravednijim i humanijim. Kur'an i danas mijenja navike pojedinaca ili zajednica, kao što se to desilo prvi put, jer samo takve prati uspjeh i život pun sreće i zadovoljstva. U toj noći je ukazana milost svjetovima. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ kaže uzvišeni Allah u Kur'anu. A tebe smo Muhammede kao milost svjetovima poslali. Svjetlo koje je nadjačalo tamu i otvorilo nove vidike i mogućnosti čovječanstvu. To je bila riječ koja nije iza sebe imala vlast, vojsku i moć. Ona je bila sama po sebi i jaka i moćna. Snažila je, oduševljavala i hrabrila. Nemoćnim je bila podrška. Moćnicima ukazivala na važnost pravde, nemoralnim na izgubljene moralne vrijednosti. A vjernicima je pružala nadu i sigurnost. Džahilijet je bio težak izazov u kojem je trebala riječ Božja naći svoja njedra, svoje utočište, svoj vatan. Rijeka je tražila svoje korito,
i konačno ga našla u prvim muslimanima, generacijama poslije njih i nama danas. I ona će uvijek tražiti i nalaziti svoj put do srca ljudski. Neizmjerna Allahova milost ukazana je i spuštena te noći. To je noć početka objavljivanja Kur'ana, koji će se nastaviti spuštati i objavljivati 23 godine. Na hiljade meleka je spuštalo i pratilo objavljivanje riječi Božije, koju je poslanik alejhi selam valjano i tačno prenio. Te noći, po predaji Ibn Abasa radijallahu anhu, Kur'an je spušten na nama najbliže nebo, odakle je u naredne 23 godine postepeno po potrebi objavljivan kao odgovor na pitanja i situacije kroz koje je prolazio Muhammed alejhi selam i prvi ashabi. Zbog značaja i fadileta te noći, Allah joj je posvetio cijelu suru u Kur'anu, suru El-Kadr, noć moći, odredbe, a spomenuta je i na početku sure Ed-Duhan kao Mubarek noć. A šta ti misliš, šta je to noć Kadr? Nakon pitanja slijede tri važne konstatacije i objašnjenja šta se sve događa u toj noći. Noć Kadr bolja je od hiljadu mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj, zbog odluke svake. U njoj je spas sve dok zora nestane, El Kadr prvi do trećeg ajeta. Nemjerljiva je vrijednost spuštena te noći. Fadilete te noći mi koristimo svakodnevno, učeći i slijedeći Kur'an, koji nam daje mir, zadovoljstvo, sreću, ljubav. Zato, iako prebrojavamo da je hiljade mjeseci znači nadprosječan ljudski vijek, on ne znači ništa za one koje nije dotakla svjetlost i poruka te noći. Ova noć je važna i za meleke, jer se u toj noći spuštaju na najbliže nebo i na zemlju. Spušta se i melek Džibril, koga je poslanik vidio u njegovom naravnom liku samo dva puta, prilikom prve objave i na mirađu. Spuštanje meleka Džibrila te noći veselje je i za druge meleke, jer ga mogu vidjeti samo tada, te noći, noći Kadra. U ovoj noći vjernici osjećaju posebnu smirenost, radost, sigurnost i nadu, jer se u njoj svijet meleka u grupama spušta među ljude. Oni čija srca nisu opterećena i uprljana grijehom bivaju osvijetljeni svjetlom vjere meleka i Kur'ana. Onoga koga ta svjetlost dotakne i osvijetli, ostavljajući svoj trag, vidite ga kako tokom cijele godine isijava svjetlost, smirenost, skrušenost i poslušnost. Ono što je duša za tijelo, to je Kur'an za srce, dušu i misli. Na način kako duša daje život tijelu i oživljava ga, tako isto i Kur'an daje život srcu, duši i mislima. Kao svjetlo sunca, kako svjetlo sunca pruža mogućnost da gledamo i vidimo stvari onakve kakve jesu, tako i Kur'an osvjetljava naše srce i dušu, naš vid, da možemo prepoznati pravi od krivog puta i vidjeti stvari i pojave onakve kakve jesu. Tijelo bez duše je mrtvo, isto što je i srce bez Kur'ana. Ono je kao školjka bez bisera, prazno. Meleki svojim spuštanjem na zemlju mole za oprost grijeha, posebno za one vjernike koji su svjesni svojih grijeha, koji mole za oprost i znaju da grijehe može oprostiti samo Allah. Nadajmo se Allahovom oprostu i praštajmo drugima. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko ibadet čini u Lejletul Kadru ispunjen iskrenim vjerovanjem i moleći iskreno oprost, Allah će mu oprostiti ranije grijehe. Od Aiše radijallahu anha se prenosi da je rekla: rekla sam, o Allahu poslaniče,
Šta misliš kada bi znala u kojoj je noći Lejletul Kadr, šta bih u njoj učila? A on je odgovorio: Allahumme inneke afuvum tuhibbul afve fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji oprašta. Ti si onaj koji voli opraštati, pa oprosti meni. Oprosti nama. Amin ya rabbel alamin.